ego je fantastičan sluga i užasan gospodar. Tako da nije ideja riješiti se ega, nego ga znat koristiti. Zapravo se ega ne možeš riješiti. Ego je alat koji nas fokusira u ovoj realnosti. Ego je povezan s našim osjetilima, s našim očima, ušima, s onim što jedemo, što dodirnemo. Da? I od svih tih silnih informacija kreira iskustvo života, ali to je nevjerojatna čarolija. Probajte malo razmisliti o ovome. Kako to radi? Fantastično je. Nešto pokupiš iz okoline, nešto čuješ, nešto vidiš i onda imaš iskustvo toga. Puno snažnije nego da o tome samo razmišljaš ili da to gledaš na filmu. Gledanje filma je na neki način utapanje u iskustvo neke imaginarne osobe koja je na ekranu. Ali koliko god se vi trudili, koliko god taj film bio dobar, možete dobiti samo dijelić tog iskustva. Pogledajte samo, koliko dobijete od svih tih nekakvih dijelića, mirisa, vida, sluha, sjećanja, stavova, definicija, uvjerenja, sve se to skupi i dobiješ kompletno iskustvo života. To je wow. E, to radi ego. I zato ego služi, to je, to je pozitivni ego. A što nije dobro je ovaj drugi dio gdje on pokušava gospodariti našim životom jer smo mu mi dali nemogući zadatak. Mi smo mu rekli da mi želimo da sve bude po našem. Dragi ego, sad sredi molim te da... Niko ne uvrijedi da sve bude po mom ukusu, da sam na miru, sretan i iz... ego kaže da, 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 ali idem na posao, ali to je toliko nemoguć zadatak. Da onda on šalje kontradiktorne informacije, ovo mi nije uspjelo, ovo ne mogu, ovo, ovo ne možeš. To je to. Ne ovo ja ne mogu, <laughs> nego ovo, ovo ne možeš, ti nisi dovoljno dobar. <laughs> I to nas dovodi u jezgru ega. Ljudi su opsjednuti i ovisni o svojim mislima. A misli su posljedica najvećim dijelom kondicioniranja prošlošću. Odrastanja, okoline, škole, prijatelja, sadašnjih i bivših, ljubavnika sadašnjih i bivših, sjećanja, trauma. Čak i kad se ego brine o budućnosti, to je samo neka jeka prošlosti. I onda budemo u strahu. I kad smo u strahu manifestira se realnost koja je konzistentna s time i onda upadamo u repetitivne i nekorisne reaktivne situacije. Odgovaramo na situacije koje nam se događaju iz iste vibracije i onda se ona propagira. O kakvog čuda? Ako stalno ponavljam ono što sam čuo s druge strane i on ponavlja ono što je čuo od mene, niko ne govori ništa novo. Naravno. Propagiraju se iste stvari. I onda ego to još iskoristi kao dokaz da je bio upravo. Znači, vama padne na pamet ideja, ja bi, ja bi se mogao baviti. Mene bi jako veselilo da ja uz svoju karijeru imam hobi šta god. Ronjenje, slikanje, povijest umjetnosti, slaganje web stranica, nešto. Ja bi, ja bi se bavio nečim. I onda se upali ego, kaže, ti nisi dovoljno dobar, ti to nećeš znat, ljudi će ti se smijat. I onda ti to ne napraviš, čime dokazuješ da nisi dovoljno dobar, jer da si dovoljno dobar, onda bi to napravio. I onda ego kaže, aha, vidiš da sam bio u pravu. I to je ono što vam se ne istoku zove karma. Ti, dokle god postupaš reaktivno, Ništa se ne mijenja. Stalno se vraćaju isti obrazci sve dok ih ne osvijestiš i postupiš drugačije. Umjesto da reagiraš na situaciju, ti odgovoriš na situaciju. I ovo je sve skupa jedna odlična, odlična vijest. Karma nije kazna. Karma je samo naziv koji smo mi dali toj, možemo to nazvat, kozmičkoj činjenici. Da Kako si ješ, tako žanješ.